Pitanje, imam insana kojeg plaho volim, ali je jako obolio. Ja sam našla tako na portalu jednom za šta se uči određena sura. Sada bojim se da ako je na nijetim da proučim recimo suru minul 7 puta za tu želju na nijetim za ovo, da li sam se time ogriješila. Prvo, znači, ko želi da uči svoju vjeru, mora znači znati odakle uzima vjeru. Samo što je preuzeto nešto s određenog portala, to nije dovoljno. Portal mora biti provjeren. Znači, ako imamo neke provjerene portale na kojima se nalaze znači određeni tekstovi ili fetve i slično tome, onda se može sa toga znači uzimati bez posebnih provjera, ako to pišu znači daje i slično tome. U protivnom, samo portal kao portal sam za sebe nije dovoljan. Ili knjiga kao knjiga na arapskom i da čitamo, knjiga na arapskom ima koje su znači ispunjene znači raznoraznim i novotarijama i prijestupima šerijetskim i suprotnostima i slično tome. Pa ovo što je znači nađeno da svaka sura vrijedi za određenu bolest ili slično tome, to nije utemeljeno. Kao ni vrijednost određenih sura. I puno su ljudi izmišljali vrijednosti sura, znači da bi u tom pogledu poticali ljude na učenje Kur'ana, što je bilo zabranjeno i što je u stvari tretira se znači iznošenjem neistina na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako isto znači učenje određenih sura za određene bolesti. Kur'an je općenito znači lijek i ova bolest znači ovoj osobi treba ona treba sama sebi učiti Kur'an i rukju. Ako ne može ona da ju neko prouči, neće ni to na kraju smetati, iako je preče da sama sebi uči, da ne traži nikoga učenja rukje. A ako vi želite nešto dobro raditi, onda činite Allahu dovu. To je najbolje, znači svoje ruke dignete u zadnjoj trećini noći između ezana i kameta, kada pada kiša, kada je čovjek putnik, i druga znači vremena kada je dova, kabul, i nakon toga zamolite Allaha azza wa dželle iskreno da podari zdravlje toj osobi. To je ono znači što se traži od vas. To je ono što se traži, to je bolje znači od bilo čega znači drugoga.